Опа! Evo da vidite kakvi su treninzi u ruralnim uslovima crnogorskih brda, viteških plemena, starog srpskog kova u brdima Crne Gore. Ovdje smo improvizovali jedan trening za početak dana i onda napadamo danas obilazke. Biće tu puno jakih emisija, ali svaki dan čim ustaneš, otvoriš oči, pravac, trening, razbuđivanje. I ono, crkneš kao ja, zato što nisam u formi za ove stvari, a i pre toga sam odmarao 7 dana, nisam nešto baš ni vežbao po Turskoj. Druga destinacija, ova lepota crnogorsko-srpska. Ništa, dan možda počne. Evo, dragi prijatelji i pratioci kanala Lepomira Bakića, najbolje kanala na Balkanu i šire, nalazimo se na jednom predivnom lokalitetu o kome smo puno pričali. Ovdje su krstarili znameniti ljudi, pametni, junaci, vitezovi. Nalazimo se na Komovima. Ovdje je čuveni hotel Katun Mokra. Evo, čuli ste, ja hvalim Komove, hvalim kuće, hvalim Katun Mokra. Crnu Goru. I da ne bude da ja preterujem, evo, došao je stručnjak koji je ekspert za zdrav život, uživanje u prirodi, uživanje u lepim stvarima. Dakle, Bog je stvorio čovjeka da uživa u lepim stvarima. Kad čitamo početak Biblije, vidimo kako je Bog stvorio Edenski vrt. Ako hoćete vidite kako izgleda Edenski vrt, dođete u kuće da vidite lepotu, uživanje. Sad ljudi kažu ja preterujem, ali evo, čovjek koji je... Ti si pristrastan, kažu, ti si iz kuća. Da smo otišli u Vasoviće, onda bi, naravno, Bakić rekao, ta, super, ovo, ali ja bih rekao objektu, je, vidi Bakiću, sve je dobro, ali znaš... Ali ovo, ali... Ja bih rekao zamerke. Sad, tu je Lepomir koji nikad nije lagao, koji samo istinu priča, jel tako, mi nikad ne lažemo, samo istinu. I evo, Bakiću, sinoć smo došli, nismo htjeli ništa sinoć da snijemo, da se malo odmoriš, da utisci ovo... Stabilizuješ, što bi se reklo. Stabilizuješ, jel tako, pošto imamo stabilizatore. Šta kažeš ti ovako, kako ti se sviđa, kako si spavao, jesi nekad... Ja kažem da ovdje nigde ne spavam dobro kao ovdje. Sad ja možda preterujem. Beton. Vidi, spavanje je bilo beton. Znači, kako sam zaspao, tako sam ustao. Nisam se mrdnuo, ni okrenuo, ni pomerio. Sad stvarno, nemam razloga da bilo šta hvalim, ovo ne ide ništa u moj interes, da nešto pričam ili da nekome punim glavu. Jednostavno, putovali smo od Beograda, imali smo jedan trip ja i Đole, krenuli smo u 7, pa smo imali kratku pauzu u Gornjem Milanovcu, svratili na liturgiju 2 sata, pa smo doručkovali i u 11 smo iz Gornjeg Milanovca nastavili da bi se vidjeli u 5 sati u Podgorici. Onda si nas ti sprovao iz Podgorice do ovdje, još narednih sat i po 2, boga mi, dobrog loma puta. Dobro, ostajali smo usput, ali evo, sve asfalt do ovdje. Sve asfalt. Sve asfalt do ovdje. Sve asfalt, malo jesu veće krivine, ne može se preko 23-40 na sat maksimum, ali vredi. Vredi. Si joj kakav pomoć? Ovdje doći. Preporučujem svim gledocima koji obilaze Crnogorsko primorje, pre nego što odu na Primorje ili eventualno posle, ako žele da se smire, odmore od one cike, buke, dreke, vike, trke, da dođu ovde, da nađu sebi mir među ovim planinama. Imaju šuma, voga mi tu drveća. I meni najzanimljivije su ovi konji, ali ode mi Baki gore. Eno su gore. Znači ja i Baki smo prijatelji već. Nisam ga ja nazvao Baki, on se zove Baljo, pa mu ja tepam Baki. Inače, ono što je zanimljivo, ovde ima naš prijatelj Boris koji vodi hotel. On je ovde uveo i konje. Ima 5 konja i 2 ždrebeta. Konji mogu da se jašu i ono što je zanimljivo, što moram da kažem, konji šetaju ovde slobodno. S nama, grle se je. I ono što je vrlo zanimljivo, znači ja kad sam izašao iz kola, ovi konji mene fermaju 2%. Kad je Lepomir izašao iz konja, iz kola, svi konji prema njemu, brate. Konji nađe konja. Sad, da li je to ili su osetili pozitivnu energiju, ko voli životinje, ko je fina duša, ja sad to ne bi da komentarišem, prepuštam vama, ili... Konji vole konje, ne znam. Nema veze. Ja konje najviše volim od svih životina. Jutro sam ustao, ništa, ovi konji me ne fermuju. Čim je Lepomir izašao, ovaj Baki se odmah zaliće na njega. Gde, eno ga gore? Pa ne, igrao si se sa njim malo pre 20 minuta, sad je on malo društvo tamo da se igra s drugim konjima. Pustio me, ljubomorac. Ne, nego je vidio da mi snimamo, pa neće da... A neće dolazi u kadar. Ne, nego neće da smeta. Razuman, razum. Ovo su konji iz kuća, vrlo pametni konji. Pametni konji. Znači, ovde je sve... Ovo ne možda jaše obično, neki priglup čovjek. Ne. Ovo su... Ne kažem glup, priglup. Tako. Samo da spomenem ovo spavanje. Koliko je bitno kada se spava, na primjer, na ovakvom čistom planinskom vazduhu. Čuveni doktor Milan Jovanović Batut je govorio... Batut. Univerzitet. Na osnovu koga se zove on institut. Institut, da. Koji brine o zdravlju našeg naroda, je li tako? Po tom čuvenom doktoru Milanu Jovanoviću Batutu, taj Batut je, on je išao inače po Srbiji i ljude učio da zdravo žive. Isto kao današnji lekari, znači priča o zdravom životu, i on je govorio koliko je bitno da se dođe na ovakav lokalitet. Studije pokazuju da samo pola sata, da stojiš ovde. Dobro. Samo da stojiš pola sata. Svaki dan ili kako? Evo, jedan dan. Znači sad si došao prvi put na planinu, tamo si u kavezima smrdeo, razumeš, i dođeš ovde na pola sata, samo da stojiš ili da se šetaš ovde pola sata, broj crvenih krvnih zrnaca se poveća za 27,5%. Znači za više od 1/4, znači ako hoćeš da imaš dobru krvnu sliku, dođeš ovde samo na pola sata. Ako ostaneš duže, znači može samo još bolje da ti bude. Znači, hemoglobin raste. Znači, sad gađa malo krvam njemu. A te, dođi, evo ti. Znači, dođeš ovde. Evo sad ćemo da spremimo jedan gerilski obrok. Za gerilu. Znači, gerila. Šta je gerila? Da objasnimo. Znači, to su kada se manjina bori protiv većine. I to mi danas imamo. Isus je rekao, ne boj se malo stado, jer bi volja oca vašega da vam da carstvo. Znači, mi smo manjina koji promovišemo pametne stvari, moralova. A to su budale, sektaši, idu tamo po nekim planinčinama, mesto da ovde po splavovima tuku, razumeš? Sličan se sličnom raduje. E sad, pošto je ovo program za manjinu, manjina ili gerila. U vojnoj terminologiji ti si stručnjak za minska polja, kršenje i tako dalje. Znači, gerila, sad ću ja pričam stvari koje on bolje zna. Strategija ratovanja. Znači, to je kada se manjina bori protiv većine koja je jača, mnogo... Mi po planini šumama ovde one pružamo otpor, nećemo da se predamo. I zašto su ljudi dolazili ovde? Isto kao u stare vremena, tako i danas. Svi koji su hteli da prodaju dušu đavolu, trčeli u gradove. Tu je sve, evo, samo prihvatiš naš goveđi sistem vrednosti i sve će ti biti lepo, razumeš? I oni tamo dolaze, krive kičmu, propadaju i tako dalje. A pametni ljudi su dolazili ovde, u prirodu. U izolaciju. U izolaciju, da budu gerila, i tu su vekovima čuvali, razumeš, svoj identitet, čuvali moralna načela, i zato mi danas postojimo. Da nije bilo tih naših predaka, mi bismo danas bili neki izbušeni, razumeš, razvaljeni, tuc, razumeš, ali zahvaljujući onima koji su dolazili ovde, razumeš, koji su bili gerila, koji su se borili protiv... Sa Bogom smo mi jači od njih, razumeš? Tako da, Malo stado, ali odabrano, što bih rekao. Znači, ne boj se malo stado, kaže Isus, i toga treba... I sada ćemo, i probat ćemo ovde jedan gerilski doručak, znači, koji jedu manjina, da vidite kako može u prirodi da se... preživi i da se uživa. Da se opstane. Evo, znači, hodeti, šta ti ovo treba? Znači, troškovi ovog hotela, to je, mislim, neću da kažem koliko košta, znači, u poređenju sa onim fancy hotelima, znači, ovo je, znači, ljudi, nešto. I sad ćemo da uđemo unutra, da vidite kako izgleda apartman u kome je spavao doktor Bakić, da vidite pogled Kad ustaneš. Kad ustaneš. Prvo šta te sačeka. Znači, doktor Bakić jutros kad je ustao, on je 15-20 minuta samo gledao i punio baterije, sada ćete vidite... I onda izrokao trening. Izrokao trening, ali pre je radio trening, a sada je radio 50% jači trening zato što je napunio baterije. Sad dođite da vidite, ima dva ulaza, tamo je za auto ovde. Evo ga i ovde. Izvolite, doktore. Hvala, gospodine. Tu je Bakićev auto koji on koristi kad ide po planinama. Ovo je specijalan auto sa specijalnim gumama za planinske. I sa specijalnim krovom. I sa specijalnim krovom, tako je. Evo da vidite kako izgleda najbolji hotel u kome... Evo vidite, ovde Bakić se raširio, ovde pogledajte. Ne, ovo je Đole. A to je Đole? Ovo je Đole, zauzeo... Znači, možete ovde da se širite. Kao Đole. Ovde još ima još jedan krevet, ako povedete suprugu. Znači, ovde supruga spava... Na taj manji. Može, ne, vi ovde spavate na manjem, a supruga da se širi ovde na veći. Može. I ako suprugu zabole leđa da izmasirate, vi samo preskočite kod nje, izmasirate. I vratite se. I vratite se. Dobro. Tako da znate. To je to. Ovde imate, pogledajte ovde, kupatilo, sve u fullu, ovde gledajte šank, sve, grejali, alfa plam, znači sve u fullu, razumete? Sve u fullu. A gerilski. Ovde imate televizor da gledate Bakićeve emisije i tako dalje. I sada idemo gore, ima gore... Razumete, ovo je kao dupleks. Ovo je stage 2, drugi sprat. Znači, da vidite. Tu su dva kreveta za dobrovoljce. Znači, ovde imate, tu ima soba, a ovde je druga soba. Ovde je druga soba. Znači, ovde ustaneš i uradiš ovo. Pogledajte ovaj pogled. Vidio. Gledaj, vidio. Gledaj šo. Vidio. Planino moja. Evo, pogledajte, okolo gledajte ovaj pogled. Ovde je Bakić jutros i ovi su ga ljudi gledali ovde. Šta mu je 120 minuta ovde? Kad prvi put dođete, ljudi, ovo je slika da se slikate bar 10.000 evra i da okačite 3x2 metra fototapet na zid. Evo da vidite gde je Bakić došao da uživa. Zahvaljujući gospodinu Miroljubu smo ovde i njegovim poznanstvima i vezama i znanjem koje je pokušava prenese na vas sve koji pratite ovaj kanal, da radite prave stvari, a ne... nešto što će vas odvede u propast. Dakle, zahvaljujući Bogu, imamo ovo koji nam je dao. I evo da vidite, znači ljudi, ovde sezona traje, pošto su sad ovo globalno zagrevanje, sve tamo do kraja novembra ili 11. meseca ovo je otvoreno. Meni je Boris koji vodi ovaj hotel slao slike i u decembru, tamo 25. decembar, nema snega. Tako da, dok god nema snega, ovde može se dođe. Gleda ga Putić. Tako je, ima put od Podgorice asfalt, a sad se ovde pravi prema Veruši asfaltni put, tako da će moći još kraće da se stiže za ove koji dolaze iz Srbije. To je bilo, ljudi, da vidite, znači iskoristite, dođite, da ne propustite, a sada idemo da vidite gerelski doručak kako izgleda. Evo vidite, ovo su tepnice koje za silaženje, ali doktor Bakić ovo koristi da radi propadanje. On se ovde uvati i ovde radi propadanje. Znači, Bakić gde god dođe, on odmah vidi spravu za vežbanje. Znači, to je profesionalna deformacija. To se zove profesionalna deformacija na ulici. Evo, dragi prijatelji, posle dobrog spavanja, posle dobrog odmora, ujutru kad ustanete, najvažniji obrok je doručak, je li tako? Kako kaže stara kineska poslovica, doručak pojedi sam, ručak podeli sa prijateljem, a večeru daj neprijatelju. Mi smo sinoć malo nešto prezalogajili i otišli da spavamo na vreme, odmorili se i sad ujutru ustali, radili vežbe, kao što smo napomenuli. I sad ćete vidite kako izgleda obrok. Sutra, kad budemo bili gerila, mi smo i sad gerila, ali sad kad krene progon, što se dešava stalno tokom istorije, znači malo ako pratite istoriju, vidjet ćete... Istorija se ponavlja. Istorija se ponavlja, kao kaže Solomon, nema ništa novog pod suncem, što je bilo juče, bit će i danas, odnosno što je bilo u prošlosti, stalno se ponavlja, znači sprema nam se nova inkvizicija, novi progon. Da vidite kako možete da uživate u planini, u prirodi, da jedete. Sada, zahvaljujući određenim skalamerijama, možemo jednostavnije da spremamo hranu i ukusnije. Mi ćemo sad pokazati neke jednostavne recepte. Ovde imamo žitarice. Sve domaće žitarice, integralne. Ovo je Heljda, čuvena žitarica koja se danas malo koristi. Od nje se pravi ona čuvena Heljdo pita. Ja sam je sinoć potopio. Znači, potopio sam je i ona kad se potopi, ona izbacuje tu unutrašnju... I kako gusto? Izuzetno gusto. Kao med. Od Heljde se pravi ona čuvena Heljdo pita. To ima danas, nažalost, to je jedina izvorna srpska pita, Heljda pita. Ove druge pite su uglavnom Turci doneli. A Heljda pita koje je opitao od Heljde, to je ubedljivo najbolja pita. Znači, od Heljde se naprave palačinke, od Heljinog brašna, pa se onda stavlja red palačinki, pa malo sira kajmaka, pa red palačinke od Heljde i onda se to zapeče u redni. To, nažalost, nema danas po pekarama da se kupuje, nego samo ovo belo brašno i ovo blejanje. U samom slučaju, Heljda je najzahvalnija žitarica jer ona nabubri bukvalno za 2 sata. Vi možda koristite ovas, raž, ječam, ali treba im 5-6 sati. Heljda za samo 2-2,5 sata je nabubrela i možda jedete sirovo. Znači, nema kuvanja pržena preti, znači gerilski obrok. Ovdje imamo suncokret. Običan sirovi suncokret očišćen. Ja sam jedno i drugo stavio preko noći, znači da nabubri. Znači, uveče vi ste u nekoj zamunici jureva sa ovi satanisti, vi imate vodu sa sobom, podrazumeva se da imate uvek neku posudu, plastičnu, metalnu, čutoru, je li tako? I uveče potopite Heljdu, znači gerilski obrok. E sada, ono što možete to je da nabavite jedan ručni blender, ako hoćete da bude još ukusnije. Možda se jede i bez ovoga, znači sad kad bi ovo uzeo da jedeš, ovo je mekano, možda se grize. Ali, znači, mi hoćemo da uživamo, ljudi. I postoji jedan ručni blender koji možda kupite. Ovo se proizvodi od jedne specijalne plastike. Ovo su vratno neki, inače ovo je američka firma, ne znam kako se čite, Tupperware. Ovo su vratno neki Bakići otišli u Ameriku pa su tamo otvorili firmu, kao što su napravili Galatasaraj. U samom slučaju imate ovo da kupite kod nas. U opisu ovog videa bit će link gde možete ovo da kupite. Znači, ručni blender i, znači, da uživamo. I evo, gledajte ovako. Znači, laganim pokretom ruke otvorili ste ručni blender. On unutra ima ove noževe. Znači, vrlo oštre. E, i sad ovako. Stavit ću u ručni blender 3 supene kašike. Ovo može da se procedi, ko hoće. A ja sam sad ovako da bude baš onako gerilski. 3 supene kašike nabubrele Heljde. 1, 2, 3. 1 supena kašika suncokreta. 3, 1. Da. Sad će neko reći, ovo, pa kako ćeš od ovoga da se najdeš? Sad ćeš izgledati kako ćeš da se najdeš. I sada, ovdje imamo domaće proizvode, znači smokve, evo ubacit ću 3 smokve. Može da se ubaci 1 banana po želji, ali evo, ovo je po meni sasvim dovoljno, ko hoće može i med. Znači, 3 smokve, bile su 3 supene kašike Heljde, 1 supena kašika suncokreta, vi možete da pojačate ako ste ovako ješni. Smokva je slatka po sebi, med može da se doda, ja med ne bi dodavao, pošto su smokve jako slatke. Ovo je inače planinski med. Ja, da probam meda. Bak, da probam meda, vidi da li planinski med. Spremlja je doručka jedna vrsta malo i treninga, ovo bi sad trebalo... Vidite kako ovo radi. I ono ovako ga... Znači, otprilike, trebalo bi jedno 100 puta... To je 1, 2, 3, 4, znači nije to neka... To će Bakić sad to da izroka za 2,5 nanosekunde. I... 5, 6, 7, 8, 9... Možeš da ideš dublje, pa po celoj dužini, tako. 5, 7, 8, 9, ostali 50. Evo, već je... Samo ruku. Samo promiš ruku. Dobre, vidi. Znači, 51, 52. Samo da ga ne pokvari. Obično sve što znam pokvari. Ovo ne može se pokvari, Bakić. Ne može se pokvari, brate. A ima servis. Znači, u Vasovićima vidjet ćete servis Bakić. Znači, dođete u Vasoviće. Kako zove tvoje selo? Zabrđe. Zabrđe ima servis za ručne blendere. Ali ovo ne može se pokvari, ljudi. Ovo je... Pošto Bakić ovo kvalitetno radi, ovo se već izmiksalo, ne mora do 100, ti si ga već posle 50 izmiksao. I evo sada Bakiću, uzimaš tanjer. Predajem. Važi. Štafetu. Evo ga, sada ćemo da ovo otvorimo. Ako ti je ovo previše, ako ti je malo krupno, ti možeš još... Ali ja mislim da je ovo, ovdje ima još samo čisto radi... prezentacije, evo ti, inače imaš ovu malu kašiku, da probaš, da vidiš da li to valja, kakav je ukus, da li treba med. Ja bih stavljao med sebi. E, znači, po izboru, znači, imamo med, je dobro, evo, aj ti. Ja ovdje ništa ne bih dodavao, ovdje meni ovo svo, ovdje može da se pojača sa još smokava. Ja bih to pojačao sa 1 bananom, išao još 1 kašikom meda i bio bi beton. E, znači, po izboru, dragi prijatelji, pazite, rimski vojnici su stara vremena, kad su išli na put. Ti, brate, dok jedeš, možeš da pucaš i ovako paralelno ovo i ovo. Može i tako. Znači, rimski vojnici u stara vremena, kad su išli, oni su nosili u torbama žitarice, ovas, raž, ječam, pšenicu. I onda dnevno sledovanjem je bila jedna šaka žitarica. Koliko je ovo hranjivo? Ljudi misle da obrok mora da bude obilan dok ih stomak ne zaboli. Međutim, čoveku zaista jako malo treba za hranu, da bi zadovoljio sve svoje potrebe. Znači, vrlo malo, ali ako je kvalitetno, kao što je ovo. Znači, samo šaka je bila dnevna potreba. Ja ću podsjetiti, u Prvom svetskom ratu, dnevno sledovanje srpskog vojnika je bio hleb od 800 grama, takozvani tajn, ječmeni hleb, znači od integralnih žitarica. U Prvom svetskom ratu gde smo porazili duplo jačeg neprijatelja. Znači, raženi hleb, ječmeni hleb, heljde, znači od integralnih žitarica hleb integralni od 800 grama dnevno sledovanje. I to je bilo dovoljno da izvoju pobedu. Skenderbeg, čuveni junak, je govorio, dajte mi samo dve stvari, pobedit ću svakog neprijatelja. Žito i oružje. Evo, znači, uzeli smo žito, mogli smo i bez suncokreta, ali smo ga sada bude. Znači, evo imate ručni blender, ako hoćete da bude ukusnije. Ne mora. Znači, evo ovo ovako samo može da se jede, nabubrelo i ukusno je vrh. A sa ručnim blenderom, ako hoćete, gerila, znači može i sa ručnim blenderom. Ono takođe što može da se radi, znači, pričamo sad gerilski obrok. Znači, može da se uzmu ove žitarice. Heljda, može ječam, ovas, raž. Ne treba ti puno. I uzmeš, znači sad si u nekoj zemunici, kriješ se po planinama, jurete satanisti, ba. Ti možeš da uzmeš na kamenu žitarice, uzmeš neki kamen i ovako udaraš po žitaricama da ih ispecaš, da napraviš kao brašno. Ne mora to da bude sitnozrno brašno kao na mlinu. Ali ti na kamenu ga isitniš i onda sa malo vode napraviš testo. I napraviš tanku palačinku i staviš, brate, na planinsko sunce. Znaš kako ovde prži. A jutro se je bilo hladno. Znači, za spavanje je ekstremno bitno da je soba zamračena i da bude onako hladnjikavo. Da ne bude vruće. Da ne bude vruće, znači da bude hladnjikavo, onda se najbolje spava. Ali onda na planini ujutru kad grane sunce, evo sad prži, stavite to testo koje ste sami napravili i dobijete hleb, osušeni hleb, znači energetska bomba. Čisto da znate gerilsko ratovanje, kako da se hranite. Sutra kad se budemo sklanjali, tako, kad bude bila frka, kad budemo zauzimali rezervne položaje, da bismo sačuvali svoj identitet, da ne bismo saveli kolena pred đavolom i da ne bismo se prodali. Evo, videli ste jedan obrok, kako izgleda, vrlo jednostavno. Imate u opisu kako možete nabaviti ovaj ručni blender. Ne treba vam, ali ako hoćete, eto, može i to. Bakić, jesi zadovoljan? Jesam. Ovo je energetski jako. Mi ćemo sad to lepo da napravimo, još da jedemo. Ja sam pojačao se sa medom. Tako da, dragi prijatelji, eto, to je bilo sve što se tiče ovoga. Posle se vidimo u narednim. A sada idemo na sledeće lokacije, to ćete videti u nastavku. Da.